Reaktivirana je podružnica sindikata branitelja pri samostalnom sindikatu Hrvatske, a pod okriljem teritorijalnog ureda Saveza samostalnih sindikata Hrvatske Zadar. Konkretno priča ova radi koje smo danas ovdje je naša nova podružnica u kojoj su organizirani hrvatski branitelji, šta je raritet i rijetkost, i prema našim spoznajama, dakle, to je jedina takva podružnica u Republici Hrvatskoj, i mi smo danas došli ovdje svi skupa se iskupili da na jedan tako malo i prigodno je vrijeme i prigodan način obilježimo početak njihovog djelovanja. Koliko vama znači što su se branitelji uključili u rad vašeg sindikata, dali vam podršku? Pa u svakom slučaju vjerojatno je uzajamno posljedična veza da su oni došli kod nas. Jednako kako je njima važno da su organizirani, tako i nama važno da imamo organizirane ljude, a prema ovim prvim dojmovima koji smo stekli o ljudima o kojima danas govorimo, izgleda da su ambiciozni, da se žele dokazati, nisu do sada našli svoj prostor gdje bi mogli zadovoljiti svoje određene interese i potrebe. I evo, mi ćemo pokušati da to zajedno ostvarimo, i da pomognu i oni kao ljudi, kolegi ovdje u Uredu Saveza samostalnih sindikata u određenim aktivnostima i akcijama, a jednako tako će i on vjerojatno kao pravni stručnjak pomoć i tim našim članovima. Dakle, u Hrvatskoj ima puno udruga političkih, ali ovo je izvan politička sindikalna organizacija koja će se baviti isključivo zaštitom ljudskih, radnih, socijalnih, mirovinskih, zdravstvenih prava branitelja. Imamo već jako puno članova, mnogi se javljaju čak i drugih gradova Hrvatske da bi se uključili. Bitno je reći da ti ljudi imaju besplatnu pravnu pomoć u rješavanju svojih teških problema. Najteži problemi s kojima se susreću to su ovrhe, mirovine, problemi priznanja statusa hrvatskog branitelja, problemi dodataka na plaću, problemi reintegriranja u civilni život. Dakle, svi ti problemi koji tište te ljude, evo, mi ih tu rješavamo kroz ovaj ured, ovaj njihova kuća, ured koji im pruža besplatnu pravnu sindikalnu pomoć. Ono što je bitno, branitelji su danas ne samo branitelji, nego obitelji. Imaju velikih problema, jer ministarstvo uopće ne reagira na njihove zahtjeve. Nažalost, udruge ne mogu rješavati te probleme. Udruge mogu rješavati pravnim savjetima, tu i tamo pomoć humanitarnom akcijom, međutim, to su sve mali obimi posla. Zato smo mi osnovali sindikat. Sindikalna podružnica hrvatskih branitelja Zadar, jedina takva u Hrvatskoj, uspješno je odradila više problematičnih situacija vezanih uz branitelje, ali i ostale sindikate i njihove članove. Pred nekoliko dana riješili smo problem radnika vodovoda, postigli smo čudo, ja bih rekao, to niko u državi nije postigao, ali imao sam veliku neprocjenjivu pomoć Matijaža Debeljaka i Žana Glavurtića, dakle, povjerenika i zamjenika povjerenika ureda, koji su bili sa mnom i kod gradonačelnika i bili nam neprocjenjiva potpora. Dakle, i oni će dalje biti velika potpora u onim najtežim delikatnim situacijama kakvih imamo na stotine u Zadru i našoj županiji. Tako da velika smo snaga, a ponavljamo, sve to radimo u sklopu Saveza samostalnih sindikata Hrvatske kao naše najveće, daleko najveće i najsnažnije središnje. Nastavit ćemo tako i dalje. Puno je problema s kojima se suočavaju i branitelji, i radit ćemo na tome, već radimo na tome, i sve usluge su naravno besplatne. Njihov je cilj raditi i pomoći braniteljima i njihovim obiteljima. Udrugu nisu osnovali jer ih, istaknuo je Glavurtić, već ima jako puno, a imaju ograničen krug djelovanja. Riječ je o sindikalnoj organizaciji izvan političkoj, te isključivo o zaštiti radnih, mirovinskih, socijalnih, zdravstvenih i ostalih prava u domeni sindikata, istaknuo je Uranija.